Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Neki saborski zastupnici u Hrvatskoj iz SDP-a, SDSS-a, Glasa, hns bilo da je riječ o onima iz vladajuće koalicije ili opozicije, vrlo su hrabri ljudi. Oni su hrabro koračali na Zagrebačkom 17. poredu Gay Pride-u u subotu. Međutim, ima i drugčih saborskih zastupnika oni svoju hrabrost ne iskazuju tako da koračaju ružičastim majicama po zagrebu nego idu u siriju e, saborski zastupnik neovisnik za hrvatsku uvaženi general željko glasnović bio je u berutu u libanonu nakon toga je bio u alepu u siriji na prvoj liniji fronte i nakon toga u damasku primili su ga naj, najviši vojni i državni dužnosnici o tome ni na jednoj televiziji u hrvatskoj ni jedna minuta, ni jedna sekunda. Ali ovima što su hrabri u centru Zagreba, u pink majicama, njima udarna vijest u dnevnicima. Izravno iz Sirije u studio Bujice došao je general Željko Glasnović. Ja ga večeras pozdravljam. Hvala vam, generale, i dobro večer. Evo, pozdrav vama, našim gledateljima izvan domovine, u domovini, u Bosni i Hercegovini. I prvo bih čestitao ovima godišnjicu gardijskoj brigadi HVO-a, Ante Bruno Bušić, u stvari pokovnija, koja je osnovana tamo u ljetu 1992. godine. Svim dečkima sve najbolje i nastavite voditi primjerom kako ste to radili u ratu. Nije slučajno danas njihova obljetnica. Danas je Sveti Ante, a kako je Ivica Dačić, e, srbijanski ministar vanjskih poslova, rekao da je zabrinjavajuće što u Hrvatskoj sve više djece dobiva ime Ante. Ja sad svima njima čestitam imendan, isto tako i Antonijama, isto tako i Antunima. I e, naravno svako dobro želimo svima onima koji će župe nose ime po svetom Antunu Padovanskom svom zaštitniku. A sada idemo na uvodni prilog na kojem zahvaljujemo kolegama iz Sirijske državne novinske agencije. Vidjet ćete vijest koja je emitirana u udarnim dnevnicima Sirijske nacionalne televizije. Vidjet ćete zapravo delegaciju različitih parlamenta iz Europe, uključujući i jednog iz Europskog parlamenta koji su posjetili Alep na prvoj liniji bojišnice u Siriji. Među njima je naravno i general Željko Glasović kao prvi ne samo zastupnik nego i hrvatski političar koji je posjetio Siriju. Zara Wafdon Medineta Halab للاطلاع على حقيقه الاحداث الجاريه في سوريا ونقلها الى شعوبهم بعيدا عما تروج له وتبثه وسائل الاعلام الغربيه. اعضاء الوفد الذي يضم برلمانيين ورؤساء احزاب من بلجيكا وسلوفاكيا وكرواتيا اكدوا تضامنهم الكامل مع سوريا وشعبها منوهين ببطولات الجيش العربي السوري وصمود السوريين في وجه الارهاب ومعربين عن دهشتهم لما راوه من جهود جاريه لاعاده الاعمار وترميم المباني المدمره والمتضرره <applause> الاطلاع على حقيقة الأوضاع في سوريا لأننا لن نثق بالإعلام أبدا فالإعلام مضلل ويشوه الحقائق تماما وهذا كان الهدف الأول من الزيارة إلى سوريا أفكر كيف حصل هذا في حلب ومن كان وراء هذه الهجمة الشرسة والحرب الضارية على سوريا هناك قوى عالمية مثل الولايات المتحدة الأمريكية فرنسا بريطانيا قطر السعودية تركيا كلها شاركت في هذه الحرب لتدمير هذا البلد أنا أحترم طبيعة هذا الشعب، هذا الشعب المقاوم الذي صمد وتحمل كثيرا من اجل بلده ووطنه ومدينته، وقد لاحظت البدء بإعادة الترميم والإعمار، وهذا يؤكد أن الشعب لديه حيوية ولديه إرادة حقيقية في إعادة الإعمار، وأهنئ الشعب على الصمود القوي والملحوظ في وجه هذا الإرهاب القوي والضاري والعاتي. مهم جدا كان زيارتنا لسوريا وطبعا هي ليست الزياره الاولى له ثلاث مرات زار سوريا ولكن اليوم مهم جدا ان ياتي الى سوريا وينقل الرساله الحقيقيه للشعب في اوروبا ويجب ان تعلم يعلم أن الشعب الاوروبي ان هذه الحرب التي طالت سوريا طالت ايضا اوروبا ويجب الوقوف الى جانب الجيش السوري في القضاء على الارهاب وسوريا لم تعاني ابدا من داعش والنصره فقط بل تعاني من سياسات الاستراليه والصهيونيه المتمثله بالولايات المتحده الامريكيه وحلفائها بريطانيا وفرنسا ويجب الوقوف الى جانب سوريا والحوار مع الحكومه السوريه ودعم السيد الرئيس بشار الاسد في محاربه الارهاب لانه يحارب الارهاب نيابه عن العالم كله ونحن من دول اوروبيه نحاول ان نعمل بطريقه او باخرى جماعه ضغط اوروبيه ضد الولايات المتحده الامريكيه وحلف الناتو الذين يسيطرون على القرارات ونحاول ان نعمل جاهدين على رفع العقوبات عن الشعب السوري لانها تؤثر على الشعب والناس هي الزياره الناحيه الخامسه إنها فتره الاحداث لسوريا ودائما يكون معنا بصحبتنا اصدقاء اوروبيين شخصيات اوروبيه صديقه بتجي معنا بتطلع حقيقة الأمور وحقيقة ما يجري بسوريا مشان نقل الصورة الصح للغرب اللي هي مخالفة تماما للإعلام الغربي Gospodine generale, pa kako to da ste se odlučili otići u Siriju? Pogledajte, mi kao Hrvatska država nismo nosar zrakoplova nikome. Moramo obvoditi svoju samostalnu i ovaj politiku. I što se događa na Bliskom istoku ima utjecaj na nas. Ne samo taj izbjeglički ovaj, ovaj bal koji dolazi ovdje. I prvo trebamo znati istinu šta se tamo događa. Prvenstveno imamo drugi interes tamo. Prije mi znamo da ima imala naftna polja u Siriji i sad osamdeset posto tih naftnih polja i oslobađa sirijska vojska postupe na svoju zemlju od ovih ja bih rekao vanjskih agresora jer to nije sektaški ovaj sukob taj sukob je nametnoti izvana Sirija je okružena moćnim neprijateljima pokazat ćete poslije zemljopisa ovdje ali sa sjevera imate Turska ajmo vidjeti odmah kartu da, pa kako, može nam reći da ljudi kartu, bolje pa će general objasniti kakva je sada situacija u Siriji. Evo da jel možemo sada. Recite gledajte, na sjeveru imate granici sa Turskom, ovaj Sirija. I tamo, tamo ovaj, e, Turska naravno podupire ovaj e, takozvani JAF, to je ovaj e, al Fatak, to su pobunjeničke snage sirijske koje se bore protiv, protiv ovaj, ovoga pravnog poretka Sirije i, i, sirijske vlade. Zato jer također oni imaju interese u, u, tom dijelu ovaj, e, zemljopisno imate također tamo u kurdisu također u tom dijelu takozvani ovaj YPD, kurdske snage koje podupiru amerikanci i to rade amerikanci na sjeveru zato da, da smanje utjecaj irana na tom području vidite tamo ovo što drže sirijske snage vidite većinu teritorija ali također rat, taj rat još traje imate enklava al qaide imate drugih enklava islamske države, tako Daesh, tako zovu Daesh, arapske ove, to je akronim za islamsku državu. Imate također, s jedne strane imate libanovskih izbola, Iran i Rusija koji podupire vladine snage protiv ovih drugih agresora, agresora koalicija i tako dalje. Vidite također da je ne samo sjeverno-istočni dio Sirije, nego još taj sjeverno-zapadni još okupiran Imate još enklave unutar same Sirije, koja je do sada oslobođena, koja još drže Isil i, i Daesh i al -Qaida. evo koj, koji se bore protiv... To je, to je komplicirana slika, ali još imate, na, na jugu imate Golanska visoravna, koja je Izrael okupirao 68. godine i koja je još pod... Uh, Interesantno je, sedam uh, čini mi se da je okupirana Golanska visoravan radi vode. 73 je e, anektirana i službeno je anektiran taj dio. I danas čujemo na vijestima, bombardiraju nas ovi naši e, o tobožnjem strateškom partnerstvu sa Izraelom. Dobili smo nekakve stare avio, ka, kante od aviona. S druge strane, ovdje imamo naša naftna polja, imamo ih i u Iraku i u Siriji, niko ne postavlja to pitanje. Vi ste nam donijeli jedan zanimljivi dokument, gospodine generale, e, sa milijunima i milijunima barela nafte za koju se tamo ratuje, a dobar dio toga bi moglo biti i hrvatsko da se vodi drugčija vanjska politika. Pa gledajte možemo vidjeti dokument. Da možete pokazati, Evo, ja ću pokazati pa vi da, to, je, to pokazuje Bušotine u podjeli u sad u, u, u Iraku koja de facto više nije ni država i vidite s lijeve strane bušotine i s desne strane koliko miliona barela nafte se tamo crpi ovaj mjesečno. Također, jedan od tih bušotina koji se ne vidi dobro na dokumentu je bio pod ovaj... Pod... Prvo su bušili to INA u 70. godina. INA je bušila. Ja sam tražio neke ove od INA da mi kažu točno šta je bilo sa bušotinama u Siriji i da mi kažu nešto o sadešnjem stanju u Iraku jer se planiraju tamo vratiti. To je naravno državni interes. Evo, druge države, su, već vidite ovdje koji su zemlje uključene. Ovdje vidimo da druge države traže no. svoj natrag, mi ne. Pa ja, sam, evo, ja sam njih pristojno nazvao, nisam dobio nikakav odgovor. Čekaj, evo, prošlo je, ja mislim, tjedan i po dva tjedna. Šta drugo očekivati od tvrtke koja je bila prvenstveno leglo u Udbe, gdje se financirali atentati na Hrvate, a danas se ponašaju totalno anacionalno. Dajte recite, šta će nama uopće i taj LNG terminal u Jadranu? Mi bi trebali silno biti zahvalni Amerikancima na tome. S druge strane, eto, neka nam vrate naša naftna polja pa smo kvit. Pa gleda, nije. Kad govorimo o tome, gledajte. Ja, ja uvijek kažem, imate real politik. Nama ne treba ni Rusija diktirati šta će biti sa Agrokorom, niti Amerikanci šta će biti također sa Agrokorom. I mi moramo odlučiti šta je dobro za hrvatsku državu. Ako je Australija sada, po pitanju LNG terminala, investirala 12 milijardi dolara u velikom projektu, 12 milijardi dolara, ako Litva ima sad LNG terminal što je izgradila i što je, oni postaju samostalni od ruskog plina, također se gradi taj od Baltika prema Evropi jedan krak za plin. To je samo početak. U Litvi oni će također izgrađivati sada kao primjer za nas, i kopnani terminal gdje će dobivati plin iz, iz Norveške, gdje će to ovaj slat po, po o, na nižim razinama, lokalnim ovim područjima itd. Pitanje za hrvatsku je neovisnost, imate cost benefit ovaj kako se kaže procjenu i šta je dobro za Hrvatsku. Jasno. Dajte generale da, da vidimo, vi ste prvo išli, vidjet ćemo sad e, jednu fotografiju, dragi gledatelji, e, vidjet ćemo na prvoj slici koju imamo generala Glasnovića sa Asirijcima iz Sirijske Kršćanske crkve, riječ je zapravo o jednoj, jednoj frakciji Kršćanskoj koja priznaje Vatikan. Vidimo ovdje da ste se slikali ispod portreta Bašara al asada i, i križa. Što to znači? To je gdje je to? To je u Damasku. To je u Damasku, Asirijska crkva, gledajte oni su nakon da rasjepa jedna tisuća petsto godine Istočne Crkve, Kaldijanci, Asirci, Maroniti i druge su neke ove vjerske zajednice prešle sve toj stolici. I oni meni, je, ja sam bio dirnut, ja sam bio na, na misiji u nedelju i tamo se služi onaj obred prema, gdje je svećenik leđima opkrenut prema, prema puku i ja sam vidio da su ti ljudi kroz sva ta stoljeća sačuvali svoju vjeru Moram samo reći sada da je nestalo 60% asirijskih kršćana sada iz Sirije. Koje su to brojke? Koliko ih sad a, tamo živi? brojkama. To radi se so o stotine tisuća, a moramo znati da je... O tome se prešućuje, to je nepoznato da je nad sirijcima također od 14. do 23. godine izvršen ovaj, kršćanski genocid. Znamo o Armencima, o Siricima se puno ne zna. I, i to je, na, naravno, do 40. godine izvršene su dva genocida nad kršćanskom puku. Jedan na Bliskom istoku od strane Turske i, i pomagača kao Čečena i ovaj, e, Kurda. A drugi genocid su izvršili ovi e, militantni bolševici, militantni ateisti, čiji nasljednici danas sjede u Hrvatskom saboru gdje je Staljin i Lenin ubili su desetke miliona kršćana. Da. Vidjet ćemo sada i drugu sliku. Vidjet ćemo generala Glasnovića u razrušenom Alepu. E, Molim režiju da nam to pokaže. E, gospodin general, evo na prvoj liniji bojišta. Pogledajte, pa tamo je malo prije pale su 22 rakete. Oni su još na dometu e, sa zapada i tuko. E... Znači rakete su pale baš kada ste vi bili tamo? Pa, malo prije su pale. Čuli smo Tutnjavu, ali palo je malo prije, prije smo mi došli na, na to. To je, to je stimljeno pred najvećoj e, ovoj, dža, ovoj je, džami u Alepu koji su teroristi srušili dinamitom minaret. I meni su rekli treba provjeriti, to bi znao gospodin Hasan Begović, on je ekspert po pitanju islamske ove, e, doktrine, da je to bio nakon e, e, džamije velike u, u Jeruzalimu, druga najveća bila i najčovenija ovaj, džamija u tom dijelu Bliskog istoka. Da, interesantno je, vi ste se tamo susreli i sa glavnim sirijskim muftijom, koje su nit, ali kojem su ubili sina. E, samo da se vidi koliko taj sukop ide duboko. Kako je izgledao taj susret i što nam možete reći? Ko stoji iza tog ubojstva? Pa gledajte, on je izravno, izravno moralno čovjek. Jer vidiš iz njega da iz mocije pršte iz njega. I on ovaj, ne samo sina su mu ubili i ti su teroristi dobili 350 funti po čovjeku da ubiju sina. Tisuća funti. Ne, 350 funti. Funti. Aha, engleski A? funti i od, za obojstvo sina. Na njega je, mislim, izvršeno probale tri, četiri, četiri atentata. On se zalaže za povratak svi Siriji iz, izbjegli sam natrag u Siriju. Trebaju te ljude za rekonstrukciju. I, ovaj, i e, protivi se tom izvozu terorista što su počinili ove vanjski faktori. Evo kad govorite... Oni, oni su pokrenuli u stvari taj rat. Samo moram spomenuti da je Sirija bila najsekularnija država na Bliskom istoku. Štitili su svoje kršćane, to nije vjerski sukob, to je sukob s jedne strane što sam rekao ovaj, ovih vanjskih sila, to su spomenuli moji kolege iz I sukob za, za A5, resurse, FTC. za naftu, za plin. To je tu negdje gledate, ali imate opasnije stvari, gore jer Turska također ne voli. Kurdi su na sjeveru. Znate povijesni Kurdistan imate pola u Turskoj, dio u Siriji i Turci se, oni vide taj ovaj, YPD u Tursku osloboda snage njihove kotaricičku organizaciju, a Amerikanci podupiru Kurde. I nedavno je došlo do sukoba između Kurda i, i Turaka. A osim toga, veliki problem tamo je i Izrael. O tome ste razgovarali gledajte, u Libanonu. Izrael, uh, gledajte, uh, samo ću objasniti nešto našim gledateljima. Trump je pod orgomnim pritiskom ovaj, ne u u, ovaj u Americi, koji su se u, u, ovaj, formirali alijansu sa, naravno, već duže vrijeme, u 1948. godine, sa, sa zionistima. I ovaj, samo ću spomenuti da su oni dali da je da američki poreznik platio do sada, direktno i indirektno, su izgubili amerikanci, poreznice njihovi, 3 do 4 trilijone dolara pod Izrael. I to meni izgleda kao ona stara ona poslovica da u ovom slučaju, da rep maše čukom, a ne obratno. I ovaj, e, mi moramo biti oprezni ovdje. Što vi kažete na avione, generale? Jesmo li trebali uzeti od Izraela i kako, je, kako je to? Mislim, možeš biti strateški partner s Amerikancima, da moramo gledati. ali kako sa Izraelcima? Šta imamo od toga? Kako moramo... su to gluposti? Gledajte, meni se, ja se uvijek smijem kad se uspoređujemo sa Izraelom. Prvo, Izrael ima tri izvora financija. To je prvenstveno ovaj američki novac, drugo njemačke reparacije. Njemačka je do sad platila 90 milijardi dolara odštete za drugi svjetski rat i još plaćaju. Također imate ovaj uh, 80, između 80 i 100 nuklearnih glava u nege pustinji. To Izrael drži. I sad, uh, uh, Njemačka više nije, ona je, Njemačka je de facto Evropska unija, euro je de facto pretvorena marka. Pitanje je koliko dugo će Njemačka izdržavati ove pritiske financijske, jer sad pripada sa Brit Exitom, njima doće milijarde dolara još moraju plaćati za izbjeglice koje dolaze iz, iz... Kad govorimo o tim milijana. migrantima, evo ovdje imamo jedan priručnik, dragi gledatelji, koji je donio general Glasnić, dali su mu ljudi iz sirijske vlade. Prije dvije godine ovaj priručnik dobila je Europska komisija, međutim oglušili su se recimo i na ovakvu stvar. Ovdje desno, vidimo dvojicu terorista koja je identificirala kao takve legalna sirijska vlada. Ali evo vidimo ta dva mlada gospodina u Frankfurtu i nikome ništa. Dakle, prije dvije godine sirijska vlada legalnog predsjednika Bašara Al-Asada upozori Europsku komisiju na ovako nešto, o tome se uopće ne govori. Zašto je to tako, gospodine generale? prvenstveno medije koliko kod nas medije, oni izvještavaju nešto sa terena, a ne, nema uzrok ili ne možemo uvezivati posjetice uzroke. Oni nisu ljudima objasnili o čemu mi danas govorimo. Prvo, uzroci sukoba i ovaj, kako je to počelo. Opet ću ovaj, napomenuti da to nije sektarski sukob, nego sukob većih sila koji su raskomadali Siriju za svoje interese. I sirijski narod se bori da se vrati svoj teritorij. I moram reći da još imate džepove tih islamskih terorista. To su u stvari genetski anarhisti. Ja bi njih usporedio sa Bočevicima. Isti su. Te Isilovce. Ja, Isilovce gledaju. Samo ću reći da su oni formirali tamo kalifate, gdje su totalno ovaj, počeli čišćenje. Je tamo se vodi ne samo ovaj etnocid protiv naroda i, i, i vjerskih zajednica, nego se vodi kulturocid, gdje su uništene samo Hrvatske, prostite, katoličke crkve, grčke ortodoksne crkve, džamije, to mogu raditi samo ljudi. Vidite ste šta je Al-Qaida radila u, u, da su rušili budističke spomenike k stotine godine stari u Afganistanu. To isto to bezumlje i, i, ovaj, i ta, ta genetski anarizam što se pojavljuje i kod ovih. I oni, oni nisu islamisti, oni su teroristi. Mi nismo protiv izlama, mi smo protiv terorista. Tako je. Ajmo sad vidjeti e, e, kako izgleda recimo dječja bolnica u Alepu. General je bio i tamo. E, ono, ovdje vidimo dakle člana ne, vaš, vašeg domaćina dakle, sa e, ženama i djecom. Gospodine generale, evo oni nisu išli u Europu, oni su ostali, oni vjeruju u svojoj vlasti, međutim Europa je bezobrazna, ne šaljemo im baš, ima još slika, ne, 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 ne možemo sve staviti, ne šaljemo im baš neku pomoć dole, barem ne Asadovim snagama, vidjeli smo prazne bolnice. Ja sam bio u, Alep. u, u ovaj i doktor se je vratio jedan liječnik se je vratio iz, iz amerike je vratio se natrag da pomogne svojem narodu i sada evo njegove podatke naravno to treba provjeriti ali mislim da je čovjek iskren on je tretirao od kad je rat počeo tamo dok su lepo oslobađali e, snage e, sirijske i arapske vojske da je tamo tretirano dvadeset tisuća ranjenika od toga četiri tisuća djece on je meni rekao ja sam išao kući nakon 18 sati operacija pokriven od, od brade do, do pete krvi. I sad, ta silna žrtva, kome je odgovara taj nered? Tamo mi možemo procijeniti, teško je reći koliko je ljudi tamo izginulo. Imamo od tisuća nadalje ti zadnjih osam godina. Ne znamo te točne podatke. Ali taj kaos u Siriji, to razaranje jedne samostalne države, ove jedne, jedne multikonfesionalne... A što vam kažu? Bili ste tamo sa... To odgovara, oprostite, da. odgovara vanjskim ovim Jasno. Da. Bili ste tamo sa ključnim e, vojnim zapovjednicima i u Damasku i u Alepu. E, što oni kažu na ove vojno sposobne koji su naprosto izbjegli. Smatraju li oni njih dezerterima ili kako? Kakav je njihov odnos prema... Da, I te kako neki, da. Ali morate shvatiti ovaj da, da ta, neki od tih ljudi su prešli preko granice jer su mogli preći granicu. Naravno, bježali su od rata. Neki su dezerteri. U neki su se infiltrirali ovi ove teroristi teroristi i vješto izbjegli ovaj, ovaj, ta, to filtriranje u su za, na zapad imate puno recimo libanon ima četiri milijone stanovnika od toga dva milijuna su izbjeglice ajmo vidjeti sad sa sirici, da. da u libanonu ste primili pola milijuna da i tako dalje. da na, naj, na, na, na najvišoj državnoj razini ovo je nešto s čime se ne može niko pohvaliti general glasnović s libanonskim ministrom obrane Jakubom Rijadom šar Šarifom. E, vidimo vas ovdje, sa, vidjeli smo on je ovdje držao i pušku e, na prethodnoj fotografiji. Vi se volite slikati s puškama, generale. E, jeste Ma, gledajte, vi malo, ja, jeste mislim, malo to a, rastavili, ja, sastavili, stavili, niste ništa? Pa on je malo to, ali gledajte, to je slika, on je sa njegovog doma koji gleda prema izraelskoj granici. Mi znamo šta je bilo u Libanonu 1982. godine, kad je ubijeno tisuća civila, uh -huh. prepad IDF-a. Znamo šta je bilo 2000. -te, 2006. I sad on je grčko-ortodoksni grčko -ortodoksni kršćanin. Znači, on je kršćanin? Da, da ali on također. Da, ali on također. Sad imate uh, imate nek nekakvu koheziju među li, u Libanonu, između Hezbole i um, Kršćana. To je jako profesionalna vojska. Učili su, 2006. godine, kad je bio prepad izraelskih snaga u Libanon, tu su oštetili i uništili 20-30 tenkova. Visoko su motivirani. Jedino što nemaju, naravno, je tu značnu nadmoć, ali više nisu mači i kašalj. Čestitam njima na izgradnju profesionalne vojske. i ovaj čovjek, Kako biste ocijenili tu vojsku, libanonsku vojsku? Što sam vidio, jako profesionalno. Jako i gledajte, vidite, sve standardne procedure su na mjestu, vidite kako je čovjek obučeno glave do pete, kako vode ove e, točke. Znate, tamo vi ste možda 10 sekundi od, od bombaškog napada. Jasno. E, osim sa gospodnom ministrom obrane, susreli ste se i sa predsjednikom, e, generalom Mišelom Aunom. E, što nam možete reći o tom e, susretu? E, on je general, kao i vi predsjednik država. Da, on je bio, bio u izbjeglištu u, u, u egzilu u Francuskoj došta godina. Predsjednik Bišela, on također je general, vratio se i sklopio memorandum, sklopio je save sa Hezbolom. I kakav, si, sa Sirijom nisu bili najbolji ovi, ovi e, e, kako bih rekao, 80 godina ovaj, e, odnosi, ali posjetio i Siriju. Da, jer jel ovaj, oni svačaju da, da, da bez tog jedinstva teško će se dupljeti vanjskim ovim. ovim. Jasno. A je neke interesantne stvari koje su poke za nas. Mi ne smijemo čekati, Europa ne smije čekati za političko rješenje ovih sukoba, tog sukoba, specifično u Siriji i na drugim mjestima. Te se ljudi moraju vraćati natrag. Ali ako se sjećamo, Turska je izvršila invaziju Cipra 74. godine, prošle godine, prošle stoljeća. I sad, Ciprioti, neki, neki su izbjegli u Siriju nakon tog prepada, to bio najveći helikopski ovaj desant u povijesti ratovanja. Oni još čekaju političku da. soluciju. To znači moramo odmah reagirati. I što je rekao velike mufti, moraju se ti ljudi vraćati na Ne smije se dopustiti civilizacija ali, ali Zapad Sirije. mora, Zapad, ovi moraju, moraju ukinuti sankcije protiv Sirije. Moraju stabilizirati situaciju na terenu. I moraju pomoći da se na terenu vrati teritoriji Sirije, da se postavi jedna funkcionalna država pod Siriji. Ta multivjerska, multietnička, kako predvodi Asa. Ja da, multifunkcionalna sekularna država koja je prije bila. I vidite, ovaj, kad se govori, imate puno desinformacija. Naprimjer, da je velike mufti htio streljati. Ovaj, to, to dolazi sa zapada. To je crna propaganda. Naravno, da je dobio nalog da se strelja 38 tisuća zarobljenika, pobunjeničkih zarobljenika i takve gluposti. U isto vrijeme niko ne govori o, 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 o Saudi arabijskoj koaliciji koja je sad hara po, po jemenu, gdje, ste, gdje zna, sami znate mister Bojanac da tamo 8 miliona ljudi od dvadeset četiri milijuna rubu gladi i da je 14 milijuna bez ikakvih njih isto napada jer su jedna frakcija šita zapravo je povezani su, govorimo o pokritu huti oni su da. povezani sa iranom zašto im toliko smeta taj Iran to je jedna prijateljska država barem hrvatskoj gleda iran ima pravo na svoje ovaj, ima pravo na svoje međunarodne ove, ove, eh, odnose s kim hoće eh, eh, iranu ovaj, prigovaraju bogaćenju urana. a ko to radi to rade države koje su pobile u prošlom stoljeću po kolonijama da ne govorim gdje od južne afrike borski rat od eh, i, i koji su utemeljeno na, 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 na pljački haraču na, ovaj, na ropstvu gdje je ubijeno samo, recimo, americi, Amerikanci su vodili od pet do, do, do danas nekih 19 rata gdje je ubijeno do 8 milijuna ljudi. Govorim samo o vijetnamu gdje je ubijeno minimum 2 milijuna civila. Oni, I oni nama postavljaju i njima postavljaju standarde koji sami nisu poštivali. To su dupli standardi. Ali krivi su mjere. naši političari, gospodine generale. Pa, ni, pa mislim, naš shvaća pa, ovo mi, što gledate, gledate. Mi, mi de facto nemamo ovaj, političara kao Orban, Nemamo političara kao ovaj, ovaj ministar obrane, recimo ministar obrane Libanona, koji je meni osobno rekao, kaže, gledajte, vi ste Europi se razvodnili totalno. Kaže, ja znam ko sam i šta sam, tu, tu sam ovi stotine, tisuće godina. Moramo zaboraviti da je, da, šta oni imaju govoriti ljudima o demokraciji na Bliskom istoku, je to je koljevka ne samo civilizacije, nego kršćanstva. Od tamo je Sveti Pavao počeo svoj pohod, od, svoju misiju. Imate tamo kodekse napisane. Imate tisuće godina prije Platona, prije Abrahama. Prije Bude imate, imate pravne kodekse, klinasto pismo. I noci su revoluciju. Da, da ne odemo da. sad, jer će nam iseći vrijeme. Da. Imamo još dvije slike pa ćemo ih prokomentirati. Bili ste i sa majkama šehida, mučenika. Interesantno je, riječ je o pripadnicima E, e, libanonske vojske koji su i kršćani i Muslimani, ovdje ste sa dakle, da. to, tom udrugom šehida i sa ministrom obrane, e, a na sljedećoj fotografiji ste sa kršćanskim svećenicima, e, vidjet ćemo sa... gdje, gdje je ovo snimljeno generalno? To je u centru Damaska ovaj, to je u Siriji. To, to ako nisam da ne pogrešim, Kaldijska kršćanska crkva. Uh -huh. Da. I tu nema slike naravno od Grčke, e, e, grčke ortodoksne crkve, a s njim također smo razgovarali sa njima. Da. Zanimljivo. Idemo sad dragi gledatelji na reklame i vrlo brzo se vidimo natrag, imamo onda i neke unutrašno političke teme. Hrvatski križni put u knjigama i filmovima Romana Leljaka, Maribor, najveće stratište Hrvata i Huda jama, strogo čuvana tajna. Kupnjom DVD-a i knjiga pomažete radu društva Huda jama i snimanju filma Mito Jasenovcu. Naručbe na telefon 099 688 0366 i mail roman.leljak.si. Knjigu i film kupite po promotivnoj cijeni od 150 kuna. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Toma je divno. Hrvatski tjednik u novom broju donosi veliki intervju s Igorom Vukićem kako sam razotkrio Jasenovačku laž. Ekskluzivno, Tomislav Merčep za Hrvatski tjednik. Osuđen sam na temelju lažnog intervjua u Feralu bez jednog dokaza. Za sada šutim, ali uskoro ću progovoriti. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Eto nas natrah u studiju Bujice. Naš gost je general Glasnović koji se upravo vratio iz Sirije. E, gospodine generale, dajte mi sad onako kratko prokomentirajte, pa onda idemo na ove unutrašnje političke stvari. Bio je gay pride u Zagrebu, 17. po redu. Kažu policija 10 tisuća, onda su stručnjaci sa afera izbrojali tri tisuće i nešto sitno. E, policajci su mi se žalili iz svih krajeva Hrvatske da najradije ne bi bili tu, ali Eto morali su. I sad, kako komentirate ove hrabre Glavaševića, Pupovca, e, Štromara e, i ekipu Peđu Grbina? Oni hrabro koračaju Zagrebom, a vi Alepom. Evo, moje skromno mišljenje da bi ti ljudi, gledajte, oni bi na Marzo preživjeli. To su pratitelji onoga Bišovova krdovođe komunističkog druga, krvavog bravara. I to kao meleonstvo, to sam rekao prije u Saboru, oni su samo došli promijeniti ideologije došli ste od Marksa do Stražnice, to me ne čudi. Jer oni su, to su ljudi izgubljeni. Ni to niti imaju identiteta, niti imaju, ne znaju ko su, ni šta su. Kako ste rekli, od Marksa? Do Stražnice, da. Aha. Puni krug. <laughs> I sad gledajte, ovaj, ovaj, kad bi susreli ovog pravog, to je pravi čovjek koji zna ko je i šta je. Zna koji Recimo, je. Libanon, šta, bi, šta bi rekao libanonski ministar obrane kad bi vidio i no, ja, e, prajdu Zagrebu? Već je rekao, vi u Europi ste totalno šta je vama sve, kaže, uničenje vas pohlepa, trka za novac, totalno se ste razvodnili i zaboravljate ko što i šta ste, neko vam drugi nameće svjetonarodska pitanja, a ja znam ko sam i šta sam. I dobro je rekao. Idemo sad e, e, u, u Vukovarsku ulicu u Zagrebu, e, gdje nas čeka naša Mateja Jozeljić, a s njom je i proslavljeni odvjetnik Marka Perkovića Thompsona, Davorin Karačić, koji je obranio pozdrav za dom spremni na sudu u Karlovcu zapravo e, ispostavi tog Prekršajnog suda u slunju. To je sad pravomoćno i to je presedan na koji se možete, dragi gledatelji, svi pozivati kada e, pjevate bojnu čavoglave, kada slavite hos, kada za dom spremni ima veze sa domovinskom ratu. Ne može vas više osuditi niti jedan sud. E, o tome i još nekim stvarima sa novim ujedno i gradskim zastupnikom neovisnih za Hrvatsku, Davorinom Karačićem, razgovarat će naša Mateja Jozelić. Mateja, dobrovečer. dobro večer. Dobro večer, Velimire. Dobro večer, dragi gledatelji Bujice. S nama je poznati, poznati odvjetnik gospodin Davorin Karačić. Gospodine Karačić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala. Dobili ste još jednu bitku za vašega klijenta Marka Perkovića Tomsona. On je sada i pravomoćno oslobođen u sunju zbog presude, zbog pozdrava za dom spremni. Možete li nam to prokomentirati? Pa već sam više puta otprilike opisao cijelu tu situaciju sa tim izrazom, tako da nema smisla ponavljati se. Istaknuo bih da je samom činjenicom da se policija nije žalila taj izraz u okolnostima pod kojima je izrečen, postao takav da ga se u ono mišljenju više ne bi trebalo proganjati. Naime, policija je hirarhizirana institucija. Prema tome uvjeren sam da su jako dobro pročitali obrazloženje i da su otprilike shvatili da se na taj način, po tim okolnostima, u tom kontekstu, ne može remetiti javni red i mir. Prema vaše procjeni, hoće li jugoslavinski ljevičari i dalje na, nastaviti sa progonom na Marka Perkovića Tomsona? Po mom mišljenju hoće. Za dom spremni je sada i službeno legalan u kontekstu domovinskog rata. Zašto to nekome smeta? Ima jako puno onih kojima smeta domovinski rat kao takav, ali još uvijek nemaju hrabrosti to javno reći. Onda su jednostavno svoje bojište protiv domovinskog rata pomaknuli na drugi svjetski rat, na, na način da pokušavaju izjednačiti NDH, Ustaše i sve ono što su oni radili iz domovinskom rata. Povlačite tu paralelu, jel'? Vi ste trenutno i novi zastupnik u Skupštini grada, zastupnik, grada Zagreba, neovisni za Hrvatsku. Znači li to da sada ozbiljno ulazite u politiku? Pa ja sam tu samo da dam svoj doprinos onoliko koliko mogu. Da pokušam ovom mom najdražem gradu pomoći, da pokušamo napraviti život u ovom gradu boljima za sve. Naravno, to ne znači da želim biti dovijeka u politici ili da pod svaku cijenu želim biti u politici, jer se uopće ne smatram čovjekom iz politike. A zasigurno ne želim biti dugogodišnji one percenter, jer da to želim biti, onda bi rađe vozio motor. Evo, trenutno se nalazimo u Vukovarskoj ulici kod tako Titove Tratinčice. E, možete li nam kao budući gradski zastupnik komentirati na novo obnovljenu Tratinčicu? Pa ako je neko htio biti ciničan, onda je jako dobro uspio. Naime, mi se tu nalazimo u ulici grada Vukovara. Najveća zagrebačka ulica je dobila taj naziv upravo po žrtvi grada Vukovara, odnosno po možda i najbitnijoj ulozi toga grada u obrambenom domovinskom ratu. A koliko ja znam, a vjerujem da svi znaju, Vukovar su uglavnom uništavale, rušile i ubijale mu stanovništvo Titove Tratinčice gospodine Karačić, hvala vam lijepa. Hvala vam što ste bili naš gost. Velimire, vraćamo se vama u studio. Eto, hvala i Matej. Pitaćemo i gospodina Glasovića kako vi, što vi kažete na ovu Titovu tratinčicu? Pa gledajte, e, ova bitka kod nas nije samo političko-pravna bitka. Spomenut ćemo gospodina Stazića, protiv kojega je pokrenuta optužnica. To ide To, sa... to imamo. Evo, hoćete to čuti? Da, da čujemo što je rekao pa da komentirate. Dajte da čujemo. Da. Izgleda da u svibnju 1945. posao nije obavljen temeljito. Kakva šlampavost pobjednika? O tome ste govorili. Evo, primjer, to je primjer isto ovo. Možemo ovezivati to sa tim, to, taj monstruozni tamo ovaj, fontana tamo u centru Zagreba. I gledajte, nije dovoljno samo pričati. Prvo treba njega dobro opelješiti na sudu. Onda treba SDP kao najveći nasljednik, nasljednik najveće kriminalne organizacije ovo povijesti Europe zapadno od Urala, ovom dijelu Europe optužnica da sve što su radili, od democida, aristocida, klasnog genocida, jer oni se nikad nisu, ovaj, ne da su se ispričali, nikad se nisu odrekli ovih dijela tog e, komunističkog krdovođe, krvavog bravara i to danas imamo šta imamo, zašto imamo to. Hrvatska još nije, kad govorimo, mi nismo prošli ni tu akademsku ilustraciju. Sve druge zemlje imaju službenu povijest drugog svjetskog rata. I zamislite mi da, da se digne gospodin Popovac i počne pričati, širiti one, one one priče po saboru. Tu se najveći problem u Hrvatskoj i podjela su nikad ne ne rasvjetljeni komunistički zločin protiv hrvatskog naroda. Također počinje ne samo genocid, klasni genocid, aristocid i ovaj kulturocid. Da, ali sad ih Stazić opravdava te zločine. Odvjetnik Dražen Matijević iz Osijeka, Općinskom državnom odvjetništvu u Osijeku, evo ja to imam ovdje ispred sebe Dobro. podnio je kaznenu prijavu protiv Nenada Stazića, Čujem da i vaš tim pravni priprema još jednu kaznenu prijavu protiv da, Stazića. Hoće da. li to ostati u ladicama ili će Državnog koditi što ili će se to nešto i dogoditi glede toga? Pa reagirat će ako trebamo spavati u hodnicima svaki dan. Gledajte, ja imam jedan drugi specifičan problem ovdje što vidite po, ovaj, po jugo na, ovaj, po internet stranicama kad gledate imaju neki lažni prof internet profile lažu to su polipesmeni krkani, ali oni žive, oni nisu izašli iz tog metalnog sklopa. Ta metalna baština, tog, te države je još tu. I, i, ja nik, evo, bio sam otikala do Nepala, nigdje nisam vidio da jedan segment naroda može toliko pataloši mrzi svoju državu. I to je naš problem. E, da vidimo sad, dragi gledatelji, mi tu presudu imamo je na ekranu. Ona je sad pravomoćna. Vidjet ćemo kako je Marko Perković-Thompson zapravo oslobođen optužbe da je pozdravljao sa za dom spremni. E, riječ je o pravomoćnoj presudi sutkinje Nade Turkalj s prekršajnog suda u Karlovcu. E, u stalne službe u Slunju. Oslobodila je gospodina Tomsona nakon prijave Karlovačke policije koja se eto nije žala zbog izvođenja pjesme Bojne Čaloglave i pozdrava za dom spremni na koncertu u Slunju na dan pobjede petog kolovoza. E, gospodine Glasnoviću, e, kome uopće pada na pamet prijavljivati Thompson? Pa Gledajte, to je taj trojanski konj. To su ti zvani, ja sam je za jugozomboidi. Gledajte, njihov metalni sklop je fosiliziran. To je, to je neke razine psihička bolest. Prije sam govorio o, o knjizi ovoga Rusa Homo Sovjetikus. I to je Homo Jugoslavenikus. To je stvari, oni su ušli u jednu sektu. I ta ubojita sekta, ne samo oni, nego taj se metalni sklop transgenetski prenosi. I vi ako hoćete izliječiti čovjeka, morate ga izvući iz te sekte, deprogramirati, samo pošto sam rekao da je njihov metalni slob fosiliziran, oni u stvari pati od neke vrste analno-kranilane inverzije. Dajte mi to ponovite. Analno-kranilana inverzija. To znači da nima glava u stražnicama još. Aha. Dobro, čak ste mi i preveli. Ovaj, idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, kako je danas bilo u Hrvatskom državnom saboru gdje je došlo više od 400 tisuća potpisa za oba referendumska pitanja. već danas gospodin Kuščević može početi brojati glasove, to je potpise, nema nikakvog razloga da se to brojanje ne završi za sedam dana i zapravo one timove iz HDZ-a koji su mjerili jačinu aplauza može uključiti sada kao honorarne suradnike da prebroje ove glasove. Što mislite što će biti sa Ustavnim sudom? Sastav Ustavnog suda, način kako se odabire pokazuje zašto je došlo do ove inicijative. Dakle, kada govorimo o takozvanoj protulustracijskoj velikoj koaliciji, ona već postoji među ostalim i u Ustavnom sudu. Prije svega, e, ljudi su prikupili za prvo pitanje, 405.352 potpisa i sad ovo drugo koje osporavaju čak i, i, i neki koji ne bi to trebali osporavati, 407.469. Znači, još i više ljudi bi htjelo da Pupovac više ne može ovako nelegitimno predstavljati svoju nacionalnu manjinu. Više ljudi to želi nego ono prvo. E, što vi kažete, gospodine generale? Ovo, ja sam sretan, danas mi je jedan sretan, jedan od sretnijih dana u životu. To je dokaz za ovaj hrvatski narod, još produhvaljen, da, nije, da nisu ovaj, ovaj, pali pod toj zombifikacijom što vrše naše medije, većinom anacijalne medije, koji ovaj, selektivno izvještavaju, koji su pod cenzurom, gdje su, vi niste, na primjer, auto, tu nema autocenzure, niti cenzure urednika, vi ste šef svoj ovdje, ali većina mainstream medija kod nas, Danas mi je bilo drago gledati face onih kiseli, tamo faca, tamo iz n iz Nove TV, RTL. Jer to su ti nasljednici mentalni ovih što sam spomenuo prije. Zaboravili ste munjene žabe. Da, da naravno. Evo, i kad vidite te glave, ovaj, onda njihove reakcije tamo imaju lažna prezimena. Ovaj, ne znaju, sam rekao, totalni su izgubljeni u vremenu i prostoru, ne znaju ni identitet. I sam pojam hrvatske države, sam pojam, h, oni mrze H u hidrantu. I danas, tako kad sam ih gledao, kad vidim te demone, kako, kako otuguju i divljaju, sretan sam. Eto, baš mi je drago. Ali dajte recite, što kažete na ovu Hasanbegoviću da bi se moglo honorarno angažirati mjerače pljeska iz HDZ-a da kao honorarci zbrajaju potpise? Što opće kažete o tim ljudima koji mjere nekome koliko se kome plješće. Na šta vas to podsjeća? Pa ima te, te medijske prostitutke. Meni je najbolje kad vidite kameru negdje, onda stane izda ove glave iza njih cijela brigada ili voda se vide kad, kad vođa govori. To su neki pate od tih malignih, kancerogeni ego, znate. I teško je ljude operirati. Kad dobiju mikrofon u ruku, onda trebate kiruški zahvat da mi to uzmete. Spika, ali spika ne kuha rižu. Oni su pokazali... Kaže u Bibliji, sudi će nam po dijelima, a ne po spiki. A nekim karakterima bolje imati detektor za laž nego kolašnikov. <laughs> Dobro, ali znate što je zanimljivo? Gordan Jandroković nije ih htio primiti. Čak ih je i stari Leko primio, a Jandroković nije. E, e, hoćete li opet možda generalno doći pa lupiti šakom po stolu da se prolije nekako coca Mislim, pa gledajte, sam detalje. Da, nisam po naravi nasilan čovjek. Ali kad dođe kraj nama svima, kad smo na smrtnoj postaji i kad nam se život vrti pred, pred očima, onda ćemo saznat kud idemo tamo. ćemo ići u čistilište tisuću godina ili negdje drugdje. E, I gledajte, jedini svjedo koji ne možete otkupiti je vlastita savjest. Neki žive s tim. I kad ta, to može kod neki proraditi... Jel i... može i kod Jandrokovića? Morate pitati njegovu glavu. Ja ne znam čovjeka najbolje... Uh, nisam pričao s njim tri, četiri rečenice, najmanje. Ali ovaj, uh, šta bih rekao tim glavama? Evo, rekao sam prije da imate... Imate izvan jedan film što bi morali gledati, možda naši gledatelji. Zove se čovjek uh, A Man for All Seasons, koji zov, govio, govori o Tomasu Moru, koji nije sebe izdao. On se protivio Hendrik Osmo i glavu izgubio. Ali oni gledaju to na drugi način. Oni su za sve sezone, za sve režime. Kad bi došli Marzovci, njima bi se priključili. <laughs> Dobro. E, I znate što sad ovi veliki političari od Pantovčaka do Banskih dvora promoviraju kao veliki uspjeh vanjske politike? Zamislite, i nizozemska je otvorila vrata za hrvatsku radnu snagu. S jedne strane nam pričaju o tome natalitet, ovo ono, treba ostati u Hrvatskoj, demografska slika, a s druge strane, kažu možete sad idite Hrvati i u Nizozemsku, ne trebate ostajati ovdje. U kakvoj su to oni kontradikciji? Zar oni stvarno misle da smo mi glupi da ne razumijemo da je kod njih baš sve predstava? Ja sam rekao prije da mi tome ne samo da me žalosti, nego me totalno frustrira i naljuti me kad vidim da mi skidamo gaće ne samo državnicima, parlamentarcima, nego i četvrto razrednim činovnicima. Ja bi lupio njima, kako su nama lupio njima, bi lupio vizu, da njih pitam šta su radili u Indoneziji tamo, kako su nama lupili Australci na, na naš ovaj... Pa imate, ne, imate države koji su činili vani po kolonijima strašne zločine. Da ne Jedna po. i nizozemska. Da. I oni nama lupe 14 strana. Mi trebamo izuz neke zemlje. I nama sprečava je uzalak tu i tamo. Ja bi njima lupio i pitao prije. Kad dođeš ovdje, poljubi ovu zemlju, jer tu se ginulo za evropske vrijednosti a vi ste pljačkali i po drugim zemljama, a mi smo sebe branili. Kraj priče. Dobro, i sad, generale, pazite ovo, još jedna vijest. Ja znam šta to znači, ali pazite kako oni to zamotaju, jer eh, Brisel ima poseban taj neki briselski meta jezik, pa kaže, kod depozitara Vijeća Europe polože, položena je isprava o ratifikaciji Istanbulske konvencije. To je bilo jučer, objavljeno je danas. I od prvog desetog stupa na snagu Istanbulska konvencija. E sad mi ovdje imamo papir, e, i prije nego što je stupila na snagu, ministrica Divjak kaže e, da je naputak osnovnim školama, srednjim školama, visokim učilištima, izdavanje svjedočbi i diploma nakon upisa promjene spola odabira života u drugom rodnom identitetu, imena i ili prezimena u državnim maticama, daju se upute. Pazite sad, generale. Ministarstvu znanosti i obrazovanja obraćaju se obrazovne ustanove s upitima o načinu postupanja i slučajevima kada osobe koje su promijenile spol, odnosno odabrale život u drugom rodnom identitetu, zahtijevaju izdavanje svjedođbi i diploma usklađenih s novim podacima različitim od podataka upisanim u matične knjige obrazovnih ustanova i tako i dalje i tako dalje. Ovdje imamo taj dokument, dostavili su nam je e, ga dobri ljudi iz Ministarstva znanosti. Ja vjerujem da je on sad prvi put u televizijskom eteru. Gospodine generale, prvog desetog stupa na snagu, ali ministrica Divjak iz Varaždina, malo onako ko kumica djeluje, ona to već šalje okolo naputke. Što vi kažete? Gledajte, ja sam prije rekao da se klanamo činovnicima. Imate 13, koliko zemalja, uključujući Bugarska, na primjer, koji sad presjede vječom Evrope, nisu ratificirali tu konvenciju, instabotsku konvenciju. Skupili su ovaj popise od, od profesora, političara i protivili su se tome, po tome, zašto mi moramo biti poslušnici nečiji doktrine, koji to, zašto iskaćamo iz svojeg svjetonazora, to je samo jedna vrsta sluganstva koji dokazuje da još nismo se odmakli daleko od tog jednopartijskog sustava. I još u glavama vlada ta, ta kako bi rekao, ta servilnost i to što piše Evropska unija. Jutro sam spomenuo u Saboru da smo prepisali 700 zakona od Europske unije. A čekaj, nismo riješili svoje dvorište. Europski parlament, Evropska unija, nema nikako pravo nama nametati šta ćemo mi napisati u svojem ustavu, ni promijeniti u ustavu, ni nama nametati nikakve zakone, koje neće prvo odobriti Hrvatski sabor. Ali treba zato promijeniti izborni sustav da se promijeni izborni Sabor. Ali znate šta? E, I vi ste junak e, biltena Srpskog narodnog vijeća i moja malenkost i mnogi drugi i e, čuo sam od dobrih Srba, e, ima i takvih, da se Pupovcu digne kosa na glavi kad čuje za Glasnovića ili recimo mene, moju malenkost. Ali više se boji vas jer vas ovoga češće sretne na hodnicima Sabora. Dragi gledatelji, ja ne znam kako bi to izgledalo da se furi u radinu digne kosa na glavi. Ali pogledajte kako izgleda kada se kosa na glavi, pa i od bujice u kojoj je, recimo Glasnović digne Miloradu Pupovcu koje kod Milja Aleksandar Vučić zove Pupin. Milorade, je li to u redu? Da, neki ovdje mašu glavom. Krenulo te danas, Milorade. <laughs> neki ovdje mašu glavom. Ajde, Milorade. <laughs> pa eto, malo mu se digla kosa na glavi, kosa mu se još i može dići evo stari član partije gledajte I, i njima, to je dokaz da, da može trava rast na betonu kad vidite ovakvu glavu <laughs> i za kraj nešto ozbiljno jer njih nećemo zaboraviti time se i vi bavite prošlo je mjesec dana od Blajburške komemoracije gospodine generale šest naših ljudi naših hrvata još je e, u zatvoru u austriji a predsjednica i premijer prepiru se oko toga tko će predsjedati Europskom e, e, unijom kad Hrvatska dođe na red, e, tko će se više puta sliknuti i kome će u biografiji to pisati, ali za šest naših ljudi e, u austrijskom zatvoru baš ih briga. To, to, to je jedno, ne samo silovanje zdravog uma, nego zakona. I pravda, imate jednog čovjeka koji je nosio majicu Better dead than red, bolje mrtav nego crven. On je tamo gore, koliko je prošlo, više od mjesec dana. I da mi, da ne, gledajte, to su državljani ove, to, to su, hrvatski državljani. Da nikad no to nije digao do najviše diplomatske razine. Ja ne znam, je postala uopće diplomatska nota za maltretiranje tih ljudi gore. I to je zastrašujuće. Nije, nije, naravno da Zamislite nije. vi da neko zatvori šest, ovaj, Austrijanaca. To u Hrvatskoj što su... Nije loša ideja. Da, evo, evo. Nekim stabe porez na nekretnine što imaju ovdje. Neki počeo pretresati tamo napad. Ček, mi smo samostalna država. To su nasi državljani. Tu se je ginulo. Mi smo branili njihovu stražnicu. Zašto ne istražuju oni tisuće nešto pobijene Austrijanaca, koruški od, od, od ovih partizana, ovih IONA, jugoslavenske narode, tamo komunista 1945. godine. Pobijeli su i njihove... Ovaj, o, o, A sad zatvaraju dečke koji je, odaju naša, počast. Da. Oni ne samo da, da su zaboravili taj zločin protiv svojega naroda, nego još de facto naše glave drže tamo. Ja nisam čuo nigdje da, da ima takav slučaj uopće u, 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 opće, u da nemaš ni, ni kirije, da ljudi nisu izašli van na... na... ne razumijem uopće taj sustav njihov, to ko da si negdje u, u, u tamo, da si zaglavio negdje u, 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 ovaj, u Gulagu tamo, ili u Moskvi tamo, u centru Moskve tamo tridesetih 30. godina. E, dobro, generale, e, za kraj jedna rečenica. Je, jesu li više krivi Austrijanci ili naša diplomacija? Ne, diplomacija. E, u izvor toga svega su ti štakorija, zovem ovih cinkaroši ovi jugozomboidi, koji tamo mašu, tamo ovaj, oni, oni, oni hodočaste po, po ovim eh, konzulatima, daju izjave recimo kako tu vlada fašistički režimi, kako se povećava antisemitizam, kako se ovaj, manjine ovdje maltretiraju. Od toga dobiva State Department izjave, nedavno što se vidi u novinama i ove druge. Ovaj. To su naši, uzeli su kulturni prostor, medije, mi to nemamo, vani nas na kulturnoj na razini predstavila Slavenka Drakulić i ovaj Oliver Frljević. Jasno. E, gospodine generale, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Pozdrav. Felma svima iz Prve Gardijske. E, pridružujemo se pozdravima i za kraj najavljujemo da je promocija sjajne knjige Igora Vukića koja će biti pravi hit. Vjerujem da će prodati više nego Nive Celsius i dobiti Kiklopa njegovo radni logor Jasenovac promovirat će se u Đakovu petak u 18 sati. Petak 15. lipnja, Đakovo Igor Vukić. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Pozdrav vam svima. Za dva dana imamo još jednog izuzetno zanimljivog gosta. Doviđenja.